se ovdje okupili da se prisjetimo naših poginulih civila koji su 93. godine stradali, njih devetero, od tih devetero četvero je djece. Želja nam je da se ovo nikad ne zaboravi i da se nikad nikome ne ponovi. Kad god imamo priliku i želimo to da uradimo, mi se prisjetimo naše djece, naših civila, majki, očeva i svi stradali civilni žrtava rata na bilo kojem spomen obilježju. Pokušavamo da obiđemo sva spomen obilježja i kad obiđemo jedno spomen obilježje na kojem je više poginulih civila, sjetimo se svih civila na općini Maglaj, na svakom mjestu i u svako vrijeme. Nažalost, ratna dešavanja koja je bila na području općine Maglaj govori o svojoj strahoti koja se može desiti u ratnim dešavanja. Veliki broj civila na području općine Maglaj je stradao. Evo vidimo gdje su sve ginuli, čak i na pumpama za vodu u borbi za goli život, za opstanak. Nalazimo se na spomen obilježju gdje je stradalo 9 civila, od toga 4 djece i zaista moramo uvijek se sjećati, govoriti novim generacijama šta se desilo s ciljem da se to ne bi nikom više ponovilo, pogotovo onakve ratne strahote, onakva stradanja kakva su se desila na području općine Maglaj. Ja sam bio u Šupi kad su počeli da padaju granate i žena je izišla iz stana, ja sam joj rekao da ne izlazi, padaju granate. Kaže, samo će do ćoška ovdje. Međutim, komšinica, ova istunica, izbjeglica bila u Savić stanovala, ona je došla isto na pumpu, zapričala se, a četvora je djece pumpalo vodu u tom momentu. I granata je pala tu pored aernog zida, aerira metli. Njih dvije ovdje, Boro i ovaj Sabile Senjbašić, su tu, četvora djece ovdje i Mehmet Biber na cesti. Ranjen, on je u tešnju, u bolnici umro. A to je... Zaljevate ovdje cvijeće kad je. Stalno, ja cvijeće stavljam stalno i zaljevam. I ruže, dok ima ruža, bilo koje, ako nema, kupim. I ovo plašnu i kupovao sam za njen rođendan i šta ja znam. Sve kupujem i stavljam na pumpu, održavam to.